članovi kulturno-umjetničkog društva 14. maj iz Dolješića. Društvo je osnovano čak 1979. godine, a pod imenom 14. maj djelio od 2001. godine. Veliki broj članova raznim sekcijama, brojna mjesta, manifestacije, gradovi i države gdje su nastupali. Bilo bi zaista teško i neizvodljivo je sve nabrojati. Večeras za vas izvode Radijsku svitu. Nešto muljam, samo ovo, znaš, bili tebe, stvarno da nešto bude.